Da se molite za me, Gospodinu Bogu našem.
smilovao nam se sve mogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Se vidi koliko vas ima. Čitanje knjige Otkrivenja svetoga Ivana Apostola. Otvori se hram Boži na nebu i pokaza se Ovčeg Saveza njegova u hramu njegovu. I znamenje veliko pokaza se na nebu. Žena zaodjenuta suncem, mjesecem pod nogama, a na glavi vijenac po 12 zvijezda. Trudna, biće u porođajnim bolima i mukama rađanja. I pokaza se drugo znamenje na nebu. Gle,
zmaj velik, ognjen, sa 7 glava i 10 rogova. Na glavama mu 7 kruna, a rep mu povlači trećinu zvijezda nebeskih i obori ih na zemlju. Zmaj stade pred ženu koja imaše roditi, da čim rode, rodi prožre dijete. I ona porodi sina, muškića, koji će vladati svim narodima palicom gvozdenom. I dijete njezno bi uzeto Bogu i prijestolju njegovu. A žena pobježe u pustinju gdje je Bog pripravi sklonište. I začne glas na nebu sigla. Sada nasta spasenje i snaga i kraljevstvo Boga našega i vlast pomazanika njegova. Riječ je Gospodnja.
u one dane usta Marija i pohiti u gorje u grad Judin. Uđi za Marijinu kuću i pozdravi Elizabetu. Čim Elizabeta začu Marijin pozdrav, zaigraje čedo utrobi i napuni se Elizabeta Duha Svetoga i povika iza svega glasa. Blagoslovljena ti na sve žene i blagoslovljen plod utrobe tvoje. A otkuda mi da majka gospodina moga dođe k meni? Gledaj samo, tek što mi do ušiju doprije glas pozdrava tvojega, zaigra mi od radosti čedo utro. Blažena ti što povjerova da će se ispuniti što ti je rečeno od gospodina. Tada Marija reče, veliča duša moja gospodina, klikće duh moju Bogu mome spasitelju, što pogleda na neznatno službenice svoje. Ostaće me, devo svi narašta izvati blaženo. Jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišce svoje, rasprši okolice umišljene. Silne zvaci iz prijestolja, a uzmi si neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim, spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu do vijeka. Marija posta s Elizabetom 3 mjeseca, onda se vrati kući. Riječ Gospodina. Zahvaljeni Hriste. Riječima Svetog Evanđelja, neka se izbrišu i naši jezici. Draga braćo i sestre, slavimo danas svetkovinu Velike Gospe. 1. studenog 1950. godine Papa Pio XII. Proglasio je ovu vjersku istinu kao dogmu. U ime gospodina Isusa Hrista, u ime svetih Petra i Pavla, u ime rimskog prvosvećenika Pape, proglašava se da je blažena djevica Marija nakon ovozemaljskog života dušom i tijelom uznesena na nebo. Proslavlja se Marijin život, proslavlja se i duša i tijelo. Ova istina želi naglasiti i važnost našega života, našega tijela koje nosimo u sebi, jer svaki od nas je Božja slika, stvoren na jedinstveni poseban način. Želi naglasiti važnost našega tijela, jer Bog je postao čovjek i riječ je tijelom postala i prebivala među nama. I zato je i naše tijelo sveto i trebamo ga čuvati koliko god možemo, čista, neporočna i cijeniti naše tijelo. Kao što trebamo čuvati našu dušu od grijeha i nastojati da ta duša bude što bliža i Kristu i Mariji. Ova velika svetkovina okuplja mnoštvo vjernika. Dobro je se sjetiti po svim gotovo našim hrvatskim velikim svetištima, po svim gospodnim crkvama, po svim svetištima svijeta. Veliko mnoštvo se danas okuplja i slavi ovu vjersku istinu i u sebi nosi različite molitve i nakane s kojima hodočasti, pješači, ispovjeda se i slavi ovaj veliki kršćanski blagodat. Sve je to izraz zahvalnosti našoj Majici Mariji, koja nas prati i čuva i štiti, u kojoj imamo različite zasjede i želimo nešto dobro učiniti. Crkva je od prvih stoljeća vjerovala da je blažena djevica Marija uznesena na nebo. Efeski sabor je 413. godine proglasio dogmu da je blažena djevica Marija Bogorodica, da je rodila Isusa i kao Boga i kao čovjeka. A ova zadnja svetkovina želi još snažnije naglasiti
krunu života blažene djevice Marije. Pa što to mi danas radimo? Žena zaovjena sunce, mjesec joj pod nogama. Ovu viziju gleda sveti Ivan Apostol. Znate da je to Isusov ljubljeni učenik. To je onaj učenik kojemu je Isus ostavio svoju majku. Sine, evo ti majke, majko, evo ti sina, pod križem ostavio. To je onaj Isusov učenik koji je s Marijom proveo jedan dio života u Efezu i na taj način obilježio jednu povijest svojega života. I sada u svojoj staračkoj dobi nekako u zadnjoj knjizi otkrivenja piše ovo veliko znamenje. Žena zaogrnuta suncem, mjesec joj pod nogama, i sunce i mjesec, sva svjetljiva nebeska, svijete za taj život i žele izraziti zahvalnost tome životu. Danas je važno ono što je Marija radila u svome životu. Ona je promišljala, sabirala sve događaje koje je doživjela s Isusom. Jedan od njih je bio i kad je pošla u Golije pohititi svoje rodice svetoj Elizabeti. Dakle, ona je pohitila. Nije išla lagano kao mi, nije brojala stepenice. Gledala je žurnost one žene svoje rodice koje joj treba pomoći. Obe ove majke bile su u razgovoru razigrane, sretne, vesele, raspoložene. Što su radile? Kad je Elizabeta vidjela Mariju blagoslovljena ti među ženama, od radosti zaigrani dijete u utrobi, raduje se Ivan, raduje se Marija, raduje se Elizabeta. I one svoj život blagostili, govore o dobru kojim je Bog iskazao, kako im se smilovao, što je sve učinio da se Bog proslavi u njihovu životu. Če one jedna drugu blagostili. A blagosloviti znači jednostavno blagosloviti. Dobro o drugima govoriti. Evo, ne znam ko bi se od vas usudio biti 3 mjeseca zajedno, pa žena sa ženom, i da samo dobro pričaju jedna o drugoj. A da ne pričaju o drugim i da ne govore kakav je ovaj susjed, kakva je ona žena, što je učinio ovaj ili onaj, nego u svom duhu, u toj raspoloživosti, one blagostilju, jedna drugu pomažu i Marija osjeća kako je važno biti u stariju ženu koja je, evo, već 6. mjesec i koje treba pomoći do njezinih trudova, do njezina rađanja svetog Ivana. U tom blagoslovu crkva je prepoznala i Marijin veličan. Prepoznala i slavi ga i svaki dan ga spominje. Evo, zato sam na početku mislim malo govorio o našim nakanama. S kojim nakanama dolazimo u dočasti? Imamo li mi ovo sveto misli uopće svoj nakan? Zašto danas želite moliti? Ko vam je važan i bitan u vašem srcu? Želimo li mi gospodina veličati zbog dobra koje nam je udijelio? 2010. godine imao sam prigodu s jednom grupom poći na jedno hodočašće. Išli smo kroz Marijanska svetišta pješice. Gospa milosti u Puli, Trstar, Krasno, Sinj, Međugorje. U Međugorje smo došli na Mladi fest i bili na misi gdje je bilo oko 40.000 vjernika. Pješačili smo svaki dan 40 km. Uzbrdo i izbrdo. I uvijek gledajući Gospine crkve. Svaki dan smo molili 3 krunice, imali svetu misu, imali onako duhovne razgovore i susrete s vjernicima. I mali su imali njih 12 samo jednu nakanu, da se zaposle. Kroz nekoliko godina svi su se trajno zaposlili. I oni su upravo svjedočili kako je ova njihova nakana bila odskočna daska i za spoznaju svojega života. Da upoznaju život na pravi način, da vide zašto su ovdje na zemlji, kome treba služiti, koga treba pomagati, što je njihov cilj na ozemaljskom putovanju. I shvatili su da bez molitve, bez krunice, bez Božje pomoći u životu neće lako uspjeti. Braće i sestre, to nije običaj, to nije tradicija, to je
neki poticaj u srcu, u našem životu, da se trebamo zaputiti na dobru stazu života. I da na toj stazi očekujemo i tražimo pomoć, ali da ćemo na toj stazi doživjeti i mnoge kušnje, kao što je doživjela i Marija. A mač boli probošće tvoju dušu, da se radotkriju namisli mnogih smrtaca. I ona je tu bol u sebi nosila. I ona je znala što znači nositi bol. Tako da se i mi ne smijemo bojati, ni boli, ni obespravljati se u našem životu, nego se staviti pod zaštitu naše nebeske majke Marije. Evo pa ove dane koje smo imali kao pripremu za Trodenicu i ovu današnju svetovinu posvetimo za naše duhovno dobro. Posvetimo tako da dademo prostor Mariji i da ne zaboravimo uteći se pod njezin zagovor. Velika mi djela učini svesilni, jer velika je milost, velika je ljubav, velika je dobrota njegova. Upoznajmo i milost, i ljubav, i dobrotu našega Boga i naše nebeske majke. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinog rođenoga Sina Božjega, rođenoga od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga svjetlog svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, isto bitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom, od Marije djeteze i postao čovjekom, raste također za nas pod Poncijom Pilatom, mučenik pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo sjedi s desne Otcu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve i njegovu kraljevstvu neće biti kraja i u Duha Svetoga Gospodina i Životvorca koji je izrastio od Oca i Sina koji se s Otcem i Sinom skupa časti zajedno slavi koji je govorio po prorocima i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu i spomjena u jednom krštenje za oproštenje grijeha i iščekuje uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Braćo i sestre, slaveći svetkovinu blažene djevice Marije na nebo uznesene, svoje molitve uputimo Otcu Nebeskom da nam dade iskusiti radost nebeske slave. Crkvu zaručnicu Kristovu pozvao si da bude svita Tvoga kraljevstva među ljudima. Okrepi ju vedrinom svog duha da uvijek navješta Tvoj mir i življenjem Evanđelja gradi novi svijet, molimo Te. Gospodine, sliši nas. Sve svoje vjernike obdari snagom Marina predanja da uvijek umjući, da uvijek umjućuti Tvoju riječ i prihvatiti poslanje koje povjeravaš, molimo Te. Gospodine, sliši nas. Naše obitelji, Gospodine, ranjene su brigom za vremenito i prolazno. Probudi u njima radost obiteljske molitve kako bi mogli prepoznavati i živjeti vrednote koje ne prolaze, molimo Te. Gospodine, sliši nas. Lik nebeske majke okuplja danas mnoštvo vjernika koji se utječu Tvojoj dobroti. Obdari ih milošću koja im je po Tvojoj volji potrebna i nadahni ih za istinski život Evanđelja, molimo Te. Gospodine, sliši nas. U ovo zajedništvo vjere uključujemo i našu pokojnu braću i sestre. Primi ih u svoj očinski zagrljaj i obdari ih dijelništvom u nebeskoj slavi, molimo Te. Gospodine,
svemogući Bože, u majci svoga Sina, blaženoj Djevici Mariji, ostavio si nam najsjajniji uzor predanja Tvojoj volji. Okrijepi nas, molimo te, snagom njezine vjere, da zadjelimo biti dionici Tvoje vječnosti. Po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Yeah.
zahvaljujemo tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. Jer danas si na nebo uznio djevicu Bogorodicu, početak i sliku konačnog savršenstva Tvoje crkve i putokaz nade i utjehe Tvome putničkom narodu. Ti nisi dao da trune u grobu, ona koja je iz svoga krila rodila utjelovljenog sina Tvoga, začetnika svakog života. I stoga te s anđeloskim zborovima složno hvalimo i radosno ti slavu pjevamo. Isto tako, pošto večeraše uze kaveš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaveš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Prinosimo ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo ti što si nas pozvao da stojimo pred tobom i tebi služimo. Smjerno te molimo da nas pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širo svijeta, usavršio u ljubavi zajedno s Papom našim Franjom, biskupom našim Rokom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usluše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u tom smilovanju privedi ih svijetu svoga lica. Molimo te, smiluj se i svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnog života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima, svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da te hvalimo i slavimo, o Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i Bogu Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu,
se zovemo i jesmo djeca Božja i gosti. Zato puni pouzdanja zajedno molimo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdašnji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine od svih zla. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Hrista. Je Tvoje kraljestvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Hriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dar. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i Tvoje, koji živiš i kraljuješ u vjeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. I s duhom Tvojim. Pružite mir jedni drugima. Na kor gore. Tu. Quiero Cristo.
sve naraštaj i znaće me blaženo, jer me velika djela učini sve silu. Pomolimo se. Primili smo Gospodine spasonosna otajstva, daj nam, molimo te, na zagovor blažene Djevice Marije, na nebo uznesene, prispjeti k slavi uskrsnuće, po Kristu Gospodinu našem. Amen. Svima vama, braće i sestre, na kraju ove svete mise, želim sretnu ovu našu župnu svetkovinu. Ovdje s nama je i fra Drago Ljevar, koji je ovdje redovito mjesečno dolazi imati svete mise. Danas je dan opraštanja od njega kao župnog vikara i od fra Joze Sopte kao župnika i gvardijana našeg samostana. Pa fra Drago, koju riječ. Zahvalim. Može on i civilno. To će biti večera, samo sad ovaj. Kad budem odlazio treset, prašaju se oni koji stari sam. To vama je meni za sve časno. Hvala vi. A fra Tomi i fra Veselku, dobrodošlica, već se oni uhodali se, govore misle, odlično. O, i oproštajno je snimanje, Gospodine s vama. I s duhom tvojim. Porodom blažene Djevice Marije, Bog je dobročljivo otkupio ljudski rod. Nek i vas obdari svojim blagoslovom. Amen. Po Mariji ste primili začetnika život, njezina zaštita, neka vas svazda brani. Amen. Danas smo zajedno proslavili svetkovi blažene Djevice Marije na nebo uznesen. Ponesite sa sobom dare duhovnih radosti i nagrada nebeskih. Amen. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sišao na vas i ostao vazda s vama. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. Dođite na čašćenje ovdje. Ne treba izvazat to, to ću vam. Više mi. Pozdrav. Oh,
si? Imam jednu sitnicu za vas. Čekaj, samo stani polako. Nemoj javno to govor, to snimam. Šta ćemo to?